лайки и пишите новое видео. Danas sam ja, Laura, Anja. Pozivamo vas sve na Hrvatski dječji festival. Na subotu smo vam priredili jedno veliko iznenađenje. Dođite i pogledajte. Zagrebčanke i dečki su vam opet priredili show. Pjesma se zove Neka igra nikad ne prestane. Pozivamo vas sve u Lisinski na Hrvatski dječji festival. Vidimo se u subotu. Bog! Hrvatski dječji festival u Lisinskom. U subotu je 5 sati. U subotu 5 sati. U subotu je 10. Ja trebam nakon tebe da oni razumiju, može? 3, 4, sad! Ja sam u subota ga 5 sati! I početio se! Djeco cijelog svijeta, čekamo vas! Dođi i